Influenceru, ti na mene utječeš i ja ne mogu utjecat na to. Kad vidim da koristiš taj i taj proizvod, onda moram kupit taj i taj proizvod. Kad vidim da nosiš tu i tu majicu, ne mogu je ne naručit odmah. Vitezovi 21. stoljeća, pokretači pokretnih stepenica, influenceri. Ja imam ovih dana firmu, volio bih tebe imati u svojem timu, da utječeš na moju ciljanu publiku. Daj im kaži gdje da odu, na koji link gdje da budu, na kojem eventu šta da stisnu da dobe popust. Šta da misle kad je popust mali? Utjecatelju, ti širiš vijest, ti utječeš i na svijet. Utječeš na vrijeme koje provode ljudi gledajući tvoje lice. Utječeš na vjetar i na vrijeme, zbog tebe bura može postati maestra. La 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 la, šta nije to maestramo, maestramo, maestramo. Često ne znam, često ne znam, često ne znam šta da radim, šta sam radio do sad, čim se bavim. Često ne znam, ja se gubim. Tebe čekam da mi kažeš, tebe slušam, ti ne lažeš. Tebe čekam i ko savjet, moj tenis i savjet. Influencer, ostani relevantan. Lakše ćemo znat šta gubi, lakše ćemo znati spavat, lakše ćemo znati jesti, lakše ćemo znat odabrat na dan. Zato mi trebaš ti, zato mi trebaš.